Delić do Barišića, Barišić lijepo prolazi Palčića, ali onda na pravom mjestu Lončar. Evo sad kontre, 3-4, vuče to Domjančić, Domjančić prošao je Melnjaka, Domjančić puca i gol! To je 1-0 za Vinogradar na ulasku u 50. minutu s brojem 19. Dražen Domjančić, kakva krasna kontra. Abramović protiv Delića, prilazi ovdje Galić. Galić, Galić, velika prilika, to je Lončar i to je 2-0. To je 2-0, Vinogradar ima veliku prednost, 2 gola. Sve je bliže, Vinogradar četvrtfinalu Hrvatskog nogometnog kupa i velikom iznenađenju protiv ipak momčadi iz prve Hrvatske nogometne lige. Dolaze na skok Palčić i Lončar iz pozadine. Povrženić ide to na drugu vratnicu. Dobra lopta, evo prilike za Lončara. Možda bi bilo bolje da je odmah potegnuo Lončar. Vukić, puca Vukić, Vukić i to je 3-0. 3-0, Vukić. Ovo je sad vjerojatno i kraj priče ove današnje utakmice. Vukić, krasan udarac s 20 metara ljevicom, neobranjivo za Picaka i...